brigade Hrvatske vojske, obitelji i prijatelji naših poginulih branitelja. Okupili smo se danas na obilježavanju 23. obljetnice osnivanja 116. brigade Hrvatske vojske i tim povodom će šetalište na kojem se nalazimo postati šetalište 116. brigade. Na početku programa će Gradska glazba Metković odsvirati himnu Republike Hrvatske. Danas obilježavamo 23 godine od ustroja 116. brigade Hrvatske vojske, čiji ratni put počinje donošenjem zapovjedi o ustrojavanju postrojbe 17. studenoga 1991. godine, nakon čega u njezin sastav ulazi većina manjih, već ustrojenih postrojba kao i A satnija ZNG-a Metković, prva djelatna postrojba ustrojena na jugu Hrvatske. U Metkoviću se ustrojava zapovjedništvo i prva bojna, te pristožerne postrojbe koje se popunjavaju s područja cijelog neretvanskog kraja. U Opuzenu se ustrojava druga bojna, u Pločama treća bojna, a Novim Selima četvrta bojna. U Blacama je 1992. godine ustrojena Stolačka bojna. Presudnu ulogu brigada je zajedno s drugim postrojbama imala u zaustavljanju prodora neprijatelja na crti uvala Bistrina Popovo polje. Brigada sudjeluje u legendarnoj bitci na Stolovima gdje je neprijatelju slomljena kralježnica, nakon čega slijede napadne operacije naših snaga. Uslijedile su operacije oslobađanja Dubrovačkog primorja, Dubrovačkog zaleđa i Konavala, u kojima su sudjelovale gardijska i pričuvna postrojba iz cijele Hrvatske, a među njima i 116. brigada Hrvatske vojske. Nakon oslobodilačke vojno-redarstvene operacije Oluja, na južnom bojištu neprijatelj očajnički pokušava posljednji put izvesti kombinirani topničko-pješački napad na Dubrovnik i širu okolicu. Napad je izveden na temelju pogrešnih informacija o snazi naše obrane, ne znajući da su naše snage bile u stanju izvesti napadnu operaciju širih razmjera kako bi naseljima juga Hrvatske osigurale mir. Glavni smjer napada neprijatelja bio je usmjeren na područje obrane 116. domobranske pukovnije Hrvatske vojske, nastale iz 116. brigade. Na napad su žestoko odgovorile 116. domobranska pukovnija Hrvatske vojske i ostale postrojbe južnog bojišta, te unatoč gubicima onemogućile namjere neprijatelja nanijevši mu značajne gubitke. Nakon Dejtonskog sporazuma 116. domobranska pukovnija Hrvatske vojske, kao i sve pričuvne postrojbe Hrvatske vojske, provode demobilizaciju i prelaze na mirnodopski ustroj. Kroz brigadu je prošlo 6409 branitelja, od čega ih je 65 poginulo, a više stotina je ranjeno, ozlijeđeno i oboljelo. Hvala vam. Pozivam gospođu Živku Rebac iz Udruge roditelja i udovica poginulih hrvatskih branitelja Metković da otkrije ploču s nazivom Šetalište 116. brigade HV-a.
U ime organizatora grada Metkovića i u svoje osobno ime vam zahvaljujem što ste svojom nazočnošću uveličali obilježavanje 23. obljetnice osnivanja 116. brigade Hrvatske vojske i otkrivanje ploče s nazivom Šetalište 116. brigade. Na kraju našeg programa Gradska glazba Metković će odsvirati himnu 116. brigade Hrvatske vojske. Thank you.